Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. U nastavku o još jednoj nesreći, tačnije nestanku. Prije 19 dana na području Čuništa kod Olova nestao je 57-godišnji Hamid Ferhatović. On je 30. maja napustio kuću i zaputio se u svoju redovnu šetnju šumom, otkad mu se gubi svaki trag. 19 dana rodbina, komšije i prijatelji obilaze šumu i rijeku Krivaju, tražeći nestalog, ali nažalost bez ikakvog uspjeha. Cijeli slučaj propraćen je brojnim nejasnoćama i pitanjima bez odgovora, a građani Olova ogorčeni su na sporost, neangažovanost, nezainteresovanost i traljavost nadležnih institucija. Naime, prvih dana potrage bili su uključeni psi tragači, a svi tragovi vodili su samo do jednog mjesta u šumi, odakle se nestalom Ferhatoviću gubi svaki trag. Prema riječima jednog od vodiča pasa, s tog mjesta on dalje nije otišao svojim nogama, što je mnogima izazvalo sumnju u kompletan proces istrage. Pronađena je i sjekira za koju se vjeruje da je pripadala nestalom Ferhatoviću, ali psima tragačima nije bilo dozvoljeno da istu onjuše i eventualno otkriju neke nove tragove. Sve ovo nametnulo je mnogobrojna pitanja. Ekipa Fejsa posjetila je ljude na terenu kod Olova koji tragaju za nestalim čovjekom. Većina onih sa kojima smo razgovarali sumnjaju da je ubijen. Danas je 19. dan od nestanka Hamida Ferhatovića iz mjesta Gornje Čunište kod Olova. Nestanak penzionisanog pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine digao je brojne građane ovog mjesta na noge. Zadnji put je viđen ovdje ispred porodične kuće u 10 sati. Moja majka ga je zadnji put vidjela. Tada se uputio prema obližnjoj šumi sa malom sjekirom u ruci. Većinom ti odlasci u šumi su bili onako šetnja, da li sjeća drva, da li sjeća štapova i otprilike je to trajalo 2-3 sata. Međutim, kad se već nije pojavio do 4-5 popodne, svi smo digli uzbunu, svi rođaci, prijatelji su krenuli u potragu. Prvi dan smo mi odmah krenuli u potragu za njim, mještani su krenuli i naveče smo tu već je bili do 3:30 ovdje. U pomoć nam je stigla Gorska služba spasavanja iz Zenici. I oni su nam drugi dan došli sa kerom i ker je ovdje pokazao ovdje po vodiču. Vodič tvrdi da je ker pokazao da je Hamid upravo bio ovdje i da je na misteriozan način nestao. I peti dan smo mi mještani se opet organizovali ovdje i došli negdje oko možda 200 ljudi. Tu je bila i Gorske službe spasavanja i psi tragači i onda smo pronašli ovdje neki 50 metara gore Hamidovu sjekiru. I kad je traženo da pas onjuši sjekiricu, javni tužilac je odnekle vjerovatno iz udobne fotelje iz Zenici, 120 km udaljeno smo mi odavde od Zenici, rekao da pas ne treba da unjušiti u sjekiricu. Prva dva dana smo sumnjali da je to možda nesretan slučaj, da li je srčani udar, da li je moždani udar ili tako. Međutim, kako je cijeli teren pretražen i kako otac nije pronađen nigdje, čak ni u krugu od 5 km u cjelokupnoj šumi, onda je postalo sumnjivo. I zaboravila sam reći da je taj isti dan jedan naš komšija je došao majici na vrata da kaže kako je čutu kod mog oca u šumu da je njegov auto i onda je rekao da ga je vidio, pa ga nije vidio, pa je to se izazvalo našu sumnju i mi smo to normalno se prijavili policiji. Da, mi smo to se prijavili policiji, međutim oni kažu da nemaju dovoljno dokaza, da nemaju na osnovu čega da preduzmu mjere. Po mome saznanju, a kako ga ja poznajem, da se on nikada ni s kim nije zamjerio. Jer je to čovjek koji je u svako doba dana i noći pomogao bi čovjeku. Slali smo zahtjeve, molbe za federalnu policiju, međutim nismo dobili odgovora ni od njih, ni pomoći, ni ništa i to nas onako najviše zabrinjava jer
Nikome nije stalo. Mi smo mještani prepušteni sami sebi, nema ni gorske službe spasavanja, nema ni nekoga drugoga da nam pomogne, jedino mi tražimo. Iz tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona za FEJ su naveli da ne postoje indicije da se radi o izvršenju krivičnog djela, te da je izdata naredba za DNK vještačenje pronađenog predmeta, a iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona naveli su da je obavljeno saslušanje 13 lica. Meni je bitno samo da se nađe moja Hamida da može li ko da nađe tijelo, pa nek istina pokaže sve. Sve nek pokaže istina. Ne mogu više, nema mi snage ni riječi, ništa. Samo molim, molim, nadležne, molim, molim, ako mogu istragu da se samo tijelo nađe, pa nek sve pokaže svoje.